Admin Kavaljevac i njen suprug Jasenko, diplomirani pravnici, prije 3 godine odlučili su napustiti BiH. Posao u struci u domovini nisu mogli naći, pa su položili razliku predmeta za medicinsku školu. Odlučili su trajno napustiti našu zemlju. Jasenko je od januara u Njemačkoj i radi kao medicinar. Njegova supruga Adminka uči jezik. Uskoro će i ona put Njemačke. Zajedno s njim da radimo, da osnujemo svoju porodicu i da gradimo zajedno budućnost. Naime, ovdje iskreno da mi neko ponudi posao, ja ne bih ostala, a ja lično želim da odrastam još uvijek, da gradim sebe i da se razvijam u sigurnom i zdravom, nepodijeljenom društvu. Trend odlaska se nastavlja. Želja za boljim sutra, kako kažu, ne poznaje naciju. Odlaze mladi, ali i kompletne porodice. Rezultati sa terena su alarmantni. Livno postaje grad starih. U Brčko distriktu broj stanovnika u posljednjih 10 godina je prepolovljen, a sa područja Bosanske Posavine samo u ovoj godini otišlo je više od 10.000 ljudi. Ako nema naroda, nema ni napretka za ovaj grad. Ranije je bio odliv mozgova, a sad ostaće samo oni koji nemaju mozga. Švicarska, Njemačka, normalno, neće niko ostati ovo. Ljudi napuštaju posao i odlaze trbuhom za kruhom. Posebno se to odnosi na hrvatsko življe, na području Posavine. Niko nema odgovora na te probleme. Zemlje u koje se najčešće odlazi su Njemačka, Austrija, Slovenija i Švedska. Od 2013. godine do danas BiH je napustilo više od 150.000 stanovnika. Jasne strategije za borbu protiv ove pošasti na državnom nivou još nema. Vidjeli smo zaista onaj iskreni razlog zašto je to i šta je sve na terenu. Dakle, mladi se školuju da bi imali šansu, a tu šansu nemaju ovdje. Iz Unije za održivi povratak kažu da će svoje aktivnosti usmjeriti na kampanju prema vlasti za izradu strategije za zaustavljanje iseljavanja BiH građana. Članovima predsjedništva BiH uputili su pismo u kojem im poručuju da odu u Posavinu.